Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zarušnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, kad se skupilo mnoštvo, tisuće i tisuće, te su jedni druge gazili, poče Isus govoriti najprije svojim učenicima. Čuvajte se kvasa farizejskoga, to jest licemjerja. Ništa nije skriveno što se neće otkriti, ni tajno što se neće saznati. Naprotiv, sve što u tami rekoste, na svjetlu će se čuti. I što ste po skrovištima u uho šaptali, propovjedat će se po krovovima. A kažem vama, prijateljima svojim, ne bojte se onih koji ubijaju tijelo, a nakon toga nemaju više što učiniti. Pokazat ću vam koga vam se bojati. Onoga se bojte koji pošto ubije, ima moć baciti u pakao. Da, velim vam, njega se bojte. Ne prodaje li se 5 vrapčića za 2 novčića? Pa ipak, nijednoga od njih Bog ne zaboravlja. A vama su i vlasi na glavi sve izbrojene. Ne bojte se, vredniji ste nego mnogo vrabaca. U današnjem evanđelju Gospodin nas poziva da propovijedamo sa krovova. Upravo sveti Ivan Pavao II, koji se volio i penjati na krovove Europe, planinariti, poticao je na evangelizaciju. Tražio je sva moguća sredstva da se propovijeda riječ Božja, da se navješta sa krovova. Pa evo i ti, dragi brate i draga sestro, pokušaj sa krovova današnjeg vremena propovijedati. Koristi internet, društvene mreže, ali i prije svega neka propovijeda čitav tvoj život. Riječi su također važne, ali ako naše srce nije obraćeno, ako naš čitav život ne propovijeda, onda će i riječi biti jako slabe. Ako je srce naše s Isusom i promijenjeno, onda su i naše riječi snažne i autentične. Jedno je s drugim povezano. Pa dopusti Gospodinu da te dublje zahvati, da te dublje preobrazi, da te posveti, da te On pročisti, da On djeluje kroz tebe u sili i snazi Duha Svetoga, pa će ti dati onda poticaje kako ga navještati sa krovova u našem vremenu. Kako koristiti onda i društvene mreže i šta god to bilo. Evo vidi koji je kontekst tvoga života. Ko su ljudi koje ti susrećeš i na koji način možeš pristupiti svakome od njih da im na njima razumljiv način približiš Boga. A Boga može približiti samo onaj kome je Bog blizu, ko se približio Bogu, ko je otvorio svoje srce Bogu i ko s njim druguje, ko je s njime duboko povezan, on može drugima onda Boga približiti jer on sam živi blizu Boga, s njime pušta ga u čitav svoj život. Pa i ti ga, dragi brate, draga sestro, pusti, budi blizu Gospodinu i onda će i drugi preko tebe doći bliže Isusu. Propovijedaj iz krovova, ne boj se, ako nekome to smeta, nemoj nametati, ali nemoj se bojati ni posvjedočiti za Krista. Kao Petar koji ga je zatajio. Mi smo slabi, zatajit ćemo ga nekad, ali molimo za snagu da ga ne zatajimo, nego da bez straha kažemo to sam što jesam, katolik sam, vjera mi je važna, Isus je izvor moje radosti, ljubavi, svega. I to ne mogu ne svjedočiti kad me neko pita. Nekad mogu i prvi sam reći, ali opet bez nametanja. To je to. I ako uistinu živim s Isusom blizu, onda će i te riječi moje biti autentične, mnogi će to poštivati, neki će se i promijeniti, a neke će možda i smetati, neki će izrugivati, ali mi ćemo onda moći ta izrugivanja podnijeti ponizno, strpljivo i ne očajavati zbog toga. Ako se neko možda i malo znemiri zbog našeg svjedočanstva vjere, ti se pomoli za tu osobu. Nemoj nametati svoju vjeru, ali nemoj ni zatajiti Isusa. Živiš jednostavno s njime i navještaj ga. Ako nekome to i smeta, pomoli se za tu osobu, nemoj je nametati, ali svjedoči Isusa. Ali bit će puno onih koji će riječ tvoga i tvoj život i riječ preko tebe koja dođe oduševiti i približiti Isusu. Evo to neka nam bude glavni poticaj. Mi sve što činimo za Isusa i za duše. Također danas nas Isus opominje
zli postoji, Sotona postoji. Isus ga ne stavlja u fokus, ali kaže, bojite ga se, jer na način da budete svjesni da on postoji i da je neprijatelj čovjeka koji nas želi odvojiti od Boga i jedne od drugih. Ali Isus ima zadnju riječ. Stoga fokus stavimo na Isusa, a ne na đavla, ali budimo oprezni jer on ima lukave zamke i tu je. Isus to upozorava. I ne bojte se ako vas neko i progoni, čak kaže ako vam i ovaj zemaljski život oduzme, ne bojte se toga, nego bojte se da ne izgubite dar spasenja. A Bog nam ga ne želi oduzeti, on ga nam želi dati uvijek. To je to. Primi dar spasenja i pohranjuje ga u svom srcu. Svaki dan iznova se otvaraj Bogu i već sada živi predokus vječnoga života i razmatraj njegovu riječ u svome domu, gdje god jesi, a i pod smokvom. Svako dobro, Božji blagoslov.